Djeca to ne moraju učiti. Pa mi bi se trebali samo presjetiti ono što smo znali kao djeca kada bi htjeli naučiti opet ispravno trčati. Kada je u pitanju tehnika trčanja i efikasnost, na što treba obratiti pažnju? Prvo, neka kadenca bude barem 170 koraka u minuti. Ja trčim Ironman utrku kadencom 185. Drugo, postura tijela, nagib tijela. Prvo da smo uspravni, dakle, pogled je naprijed, brada lagano dolje, vrh glave, da se izdužimo, prsa izbaci, malo ramena, rad ruku, zdjelica, nema da propadne, guraj naprijed, za to trebaš efikasne mišiće trupa. I primarni mišić koji u ovome je najvažniji je gluteus. Dakle, aktivacija kor mišića put je do ekonomičnog trčanja. Sigurno si primijetili da u filmu nema kacige, koja je ovdje formalnost. Mi nismo vozili bicikl, mi smo samo pokazali jednu vještinu. Inače svakako djeci stavite kacigu, pogotovo ako u ovome nisu vješta.